Moje ime je Vedran Bralić i policijski sam službenik mobilne jedinice prometne policije. Vozim BMW RT 1250, poštujem prometna pravila i spašavaju živote. Moje ime je Aleksandar Stanković, televizijski sam voditelj i urednik. Vozim ovu moćnu pilu, električni skuter Horvin SK3, a brzinu uvijek prilagođavam ograničenjima i uvjetima na cesti. Moje ime je Vlasta Hrup, radim kao administrator u zdravstvu. Dok vozim svoj Kawasaki V800, uvijek držim propisanu udaljenost. Moje ime je Sandi Cenov, po zanimanju sam glazbenik, vozim Harley Davidson XR 1200 i poštujem zebru tako da uvijek propustim pješake. Moje ime je Lidija Gajski i radim kao zastupnica u osiguranju. Svoj Kawasaki R6F vozim po propisima, a slalom vožnju prepuštam skijašima. Moje ime je Andreja Memić i policijska sam službenica mobilne jedinice prometne policije. Vozim BMW RT 1250 i poručujem da alkohol i vožnja ne idu zajedno. Moje ime je Loris Majcan i profesionalni sam vozač moto utrka. Na utrkama vozim Yamaha R1, ali uvijek s kacigom na glavi. Moje ime je Ivan Antolović, instruktor sam vožnje A i B kategorije. Na cesti me možete vidjeti na Yamahi MT-09 Tracer i pri tome sam usredotočen isključivo na vožnju. Moje ime je Teja Švob i policijska sam službenica u prometnoj patroli. Dok vozim BMW RT 1250, uvijek vodim računa o svojoj vidljivosti u prometu. Moje ime je Sara Valentić, kreatorica sam sadržaja na društvenim mrežama i stručnjakinja za marketing. Vozim Suzuki SV650S za koji posjedujem i važeću vozačku dozvolu. Moje ime je Josip Knezović, a po zanimanju sam ugostitelj. Moj limeni ljubimac je Kawasaki Ninja ZX-10R i njegovu registarsku pločicu nikad ne skrivam. Moje ime je Marijan Radić, policijski sam službenik mobilne jedinice prometne policije. Svoje službeno vozilo BMW XR redovito kontroliram i održavam.